Ako možete kupiti ili prodati nebo, toplinu zemlje, ta ideja nam je strana. Ako mi ne posjedujemo svježinu zraka i bistrinu vode, kako vi to možete kupiti? Svaki dio te zemlje svet je za moj narod. Svaka sjajna borova iglica, svaka pješčana obala, svaka magla u tamnoj šumi, svaki kukac sveti su u pamćenju i iskustvu moga naroda. Mrtvi bijeli ljudi zaboravljaju zemlju svog rođenja kada odu u šetnju među zvijezdama. Naši mrtvi nikada ne zaboravljaju ovu lijepu zemlju, jer je ona majka crvenog čovjeka. Mi smo dio zemlje i ona je dio nas. Mirisavo cvijeće naše su sestre. Jelen, konj, veliki orao, svi oni su naša braća. Stjenoviti vrhunci, sočni pašnjaci, toplina tijela konja i čovjek, svi pripadaju istoj porodici. Tako, kad veliki poglavica iz Vašingtona šalje glas da želi kupiti našu zemlju, traži previše od nas. Veliki poglavica šalje glas da će nam sačuvati mjesto, tako da ćemo mi sami moći živjeti udobno. On će nam biti otac i mi ćemo biti njegova djeca. Razmotrit ćemo vašu ponudu da kupite našu zemlju, ali to neće biti tako lako. Jer ta zemlja je sveta za nas. Ta sjajna voda što teče brzacima i rijekama nije samo voda, već je krv naših predaka. Ako vam prodamo zemlju, morate se sjetiti da je to sveto i morate učiti vašu djecu da je to sveto i da svaki odraz u bistroj vodi jezera priča događaje i sjećanja moga naroda. Žubor vode glas je oca moga oca. Rijeke su naša braća. Oni nam gase žeđ. Mi znamo da bijeli čovjek ne razumije naš život. Jedan dio zemlje njemu je isti kao i drugi, jer on je stranac koji dođe noću i uzima od zemlje sve što želi. Zemlja nije njegov brat, nego njegov neprijatelj i kada je pokori, on kreće dalje. On za sobom ostavlja grobove očeva i ne brine se. Otima zemlju od svoje djece i ne brine se. Odnosi se prema majci zemlji i prema bratu nebu kao prema stvarima što se mogu kupiti, opljačkati, prodati kao stado ili sjajan nakit. Naš način je drugačiji nego vaš. Izgled vaših gradova boli oči crvenog čovjeka. Ne znam. A možda je to jer crveni čovjek je divlji i ne razumije. Učite vašu djecu kao što to činimo mi s našima, jer je zemlja naša majka. Šta god snađe nju, snaći će i sinove zemlje. Ako čovjek pljuje na tlo, pljuje na samog sebe. To mi znamo. Zemlja ne pripada čovjeku. Čovjek pripada zemlji.